režim ukrajinskog predsjednika Zelenskog može postojati samo uslovima kontinuiranog sukoba u Ukrajini. To što se dešava u Ukrajini je, kako vi kažete, sukob između monoizma i pluralizma. To je ono što trenutno imamo u liku Zelenskog. On je figura koja može opstati samo uslovima ovog rata, jer bi u suprotnom bio svrgnut i morao dode. Ranije guverne Sevastopolja Mihail Razvožnjev u intervju za novost izjavio da je Zelenski marioneta NATO režima i da čim prestane da bude koristan i efikasan, mogu ga poslati u zaborav. Mandat Zelenskog istekao je 20. maja. Rusija je započela vojnu operaciju u Ukrajini 24. februara dva Predsjednik Rusije Putin je naveo da je cilj operacije zaštite ljudi koji su osam godina bili izloženi zlostavljanju i genocidu od strane Kijevskog režima. Pritisnite subscribe ili pratite.